Dobar večer, poštovani gledatelji, gledate Bunicu. S nama je večeras kolumnist i publicist Zvonimir Hodak. Namjerno neću reći odvjetnik jer ne znam koga bi štitili večeras, odnosno koga bi optuživali. Dobar večer, Zvonimir, dobrodošli u Bunicu. Dobar večer. A dobro, kad je odvjetnik u pitanju, on zna biti tužitelj i branitelj. Ima dosta kandidata i na jednoj i drugoj poziciji u ovom trenutku. To je odvjetništvo tako zanimanje, takva profesija. Neko vam dođe da nekog tužite, neko dođe jer je već tužen pa ga morate braniti. Ali po meni najbolja profesija na svijetu. Čovjek radi sam za sebe i ako mu je dobro, znači da radi dobro. Ako mu je loše, znači da je loš odvjetnik i mora se suočiti s tom činjenicom. Znači, nema nikoga u mom uredu iznad mene. Tu je bit svega. Moje pripravnice, moje kolegice koje rade sa mnom, ali ja sam na vrhu. Ali u bilo kojem drugom sustavu imate šefa, podšefa, nadzornog organa, ovog lijevo, desno. Prema tome možete raditi individualno i možete se razvijati kao individualac, što je dobro. Danas je to omogućeno svima, ali u onom bivšem sustavu, da ne govorimo da niste morali biti član partije da budete odvjetnik. To je velika stvar. Da. Za razliku da budete sudac, morali ste obavezno biti član partije. Znači, tu je bila neka... Tu je velika razlika i da. Kvalitativna razlika u korist odvjetnika. Jesu li sad odvjetnici rješenje, ajde, kad to stalno se govori o slabosti pravosuđa i ne zna nitko živ kao vi, jer se suočavate stalno praktično s tim pitanjima, je li među njima, među vama, postoji dovoljno potencijala i rješenja za krizu pravosuđa u zemlji? Ne, mislim da ne. Mislim, mi smo preveliki individualci, radimo u svim svojim mikrojedinicama, odvjetničkim uredima. Za krizu koje je hrvatsko pravosuđe zapalo, a ne da je zapalo sad, nego je ono u krizi, ja bih rekao, čak od 90. godine nadalje, sustavno se mora uključiti čitava država. Sve, od Sabora hrvatskog do Ministarstva pravosuđa, predsjednika vlade, predsjednika države i tako dalje, da se iskopira jedan sustav koji bi se mogao substituirati u hrvatski sustav, a da je već poznat ili da je renomiran u svijetu. Ja bih rekao da je to njemački sustav koji je najbliži nama, ali mi ga nismo kopirali, mi smo preuzeli ono što smo mislili da je dobro, recimo Zakon o kaznenom postupku, zatim Trgovački zakon, Opći građanski zakon, ali sa masu nedostataka, a svi ti nedostaci su se pokazali kao kopiranje ne zdravog i čvrstog njemačkog, bolje rečeno germanskog sustava, nego su to sve ostaci komunističkog sustava iz bivše Jugoslavije. Masu tih članova, nekad se recimo, da bi se čovjek odredilo pritvor, onda je točka jedan, da nema mjesto boravka, da se ne zna gdje će biti, točka dva, da ne bi na slobodi uticao na svjedoke i tako dalje, točka tri, da ne bi ponovio isto ili istovrsno kazneno djelo, ali onda točka četiri je fantastična. To je bila točka koja je rekla zbog toga da ne bi uznemirio javnost. Ja sam u jednoj svojoj kolumni napisao da je javnost u komunizmu prije ili kasnije doznala da je bila uznemirena. I ta točka četiri je sad preimenovana u novom Zakonu o kaznenom postupku u Hrvatskoj, pa se kaže naročito teške okolnosti kod izvršenja kaznenog djela. Ko je to naročito teške okolnosti? Sad nek ljudi razumiju. Ako ti napraviš kazneno djelo, onda se zna ili si nekog ubio, ili si nekog ozlijedio, ili si nekog ukrao, ili si nekog prevario ili tako dalje. Gdje su te naročito teške okolnosti? To je samo zato da bi se iz onog bivšeg sustava prebacila ona čuvena točka uznemiravanja javnosti i da bi tužilaštvo imalo jedan adut u rukavu više kad traži za nekoga pritvor. Jedna me stvar zanima, s obzirom da u istinu to nije moje područje, ali čisto laički gledajući sa strane, recimo često se kad se podiže optužnica protiv nekoga, pogotovo zbog ovih korupcije, kriminala, vezano za politiku, državne utjecaje i to,
onda se kaže kazna je, propisana je kazna od 3 do 15 godina. Koliko je to, s čime je to usklađeno? Kako je to onaj izjednačavanje odnosa prema djela. Pravdi? Najbolje vam je da vam objasnim u nekakvom novčanom obliku. Ako ste nekog prevarili za recimo 20.000 kuna, onda je to kazneno djelo prijevare normirano kolika je kazna između toliko i toliko. Ali ako ste ga prevarili za 200.000 kuna ili 2 milijuna kuna, onda je kazna veća. Ili ako ste nekoga premlatili, odnosno ozlijedili, pa je zadobio lakše tjelesne ozljede, onda je kazna najblaža, a što su ozljede teže? Ako dođe do teških tjelesnih ozljeda gdje bi netko mogao ostati invalid, trajni i tako dalje, onda se kazna povećava. Znači, taj životni smisao nekog dijela kojeg laici mogu shvatiti, jer on je normiran sa suhoparnim pravnim jezikom, je to što si više puta nekog udario, što si sa veći iznos nekog prevario, što si brže vozio, recimo prešao si od 60 pa si vozio 70, a neko vozi 150, onda su kazne veće. Tako da je to sustav koji vrijedi u životu, on je implementiran i u pravne propise. Ne daje li se tu sucima zapravo prevelik prostor zapravo i za subjektivnost? Moraju ga suci imati, jer ako sudac vidi da je neko nešto napravio, da posljedice nisu velike, da je nehat, da nije osoba koja je do sada bila kažnjavana za isto ili istovrsno kazneno djelo, onda sudac tu ima baš taj razmak između jedne kazne i druge. Ima mogućnosti da onoga koji je prvi puta, koji nije već recidivista, kazni blažom kaznom, za razliku od nekoga koji to već ponavljao više struko, više puta, već je vjerojatno bio i zatvaran zbog toga. Tako da sucima se mora dati mogućnost. Jer kad bi sudac imao kaznu za normiranu kaznu, za neko kazneno djelo gdje bi stajalo za to kazneno djelo se neko kažnjava 5 godina zatvora. To bi bilo jako loše. Tu bi nastradao i jednako onaj koji je prvi puta, koji je to napravio iz nehata, kao i onaj koji je opetovano kriminalac, koji je to iz dana u dana, odnosno iz slučaja do slučaja radi, tako da bi jednaki bili pred zakonom, a po načelu pravednosti ne bi bilo jednako. Vi ste bili odvjetnik hrvatskih, ne mogu se sad sjetiti, mislim da Kordića, Blaškića u početku samog procesa. Ne samo Blaškića. Blaškića, da, u Hagu. Neki je dan poruka predsjednika Republike Milanovića, zapravo prijem HVO-ovih časnika, veterana, pa onda nakon toga gdje je bio i Blaškić, koji je osuđen na 9 godina zatvora, i jasno da se pokrije zapravo onaj boravak koji je bio tamo. Upravo tako. Međutim, on je poruka izazvala dosta sablazni u Hrvatskoj, s obzirom da je i različiti polemika. S obzirom da je Milanović rekao da on ne smatra, dakle, usprkos toj presudi, krivi, s čime se ja iz dubine duše slažem potpuno, dakle, kad je Blaškić u pitanju. Međutim, nije li to na neki način političko arbitriranje, jer rijetko ko među nama misli da je Dario Kordić kriv, rijetko ko misli da je pokojni Slobodan Praljak kriv, dakle, s obzirom da je javno protestirao i dao svoj život za načelo pravde i pravičnosti u tom sudu. Recite mi, kakva je potencijalna posljedica toga političkog arbitrira u tome da su jedni krivci, drugi nisu, a odnosa prema istim presudama kad je Hagu pitao? Dobro, gledajte, to je tipično za Milanovića. Milanović je takav kakav je, svi mi to znamo. Njegova odluka da on proglasi Blaškića nevinim je potpuno pravno irelevantna. Ona ne znači ništa. Blaškić je osuđen za nešto što mu nikada nije ni dokazano. On je u prvom suđenju dobio 45 godina. U žalbenom vijeću su ponuđeni neki novi argumenti, neke nove činjenice i dokazi koji su kod nas odrađeni u njegovu korist. Žalbeno vijeće je smatralo da to nije dovoljno da ga se oslobodi. Nego ga je osudilo točno onoliko koliko je bio u pritvoru u Hagu, to je 9 godina. I to je kazneno djelo koje je pravomoćno, koje se nije podložno nikakvoj reviziji, podložno nije bilo nikakvoj reviziji
i to će, nažalost, general pratiti do kraja života. Međutim, meni je simpatično da Milanović kaže on za mene nije ratni zločinac. Možda u kontekstu svega što je se tamo događalo je neko trebao reći da li je Dario Kordić ratni zločinac. Dario Kordić, koji je osuđen 24 godine za pokolj u Ahmićima, nikad u životu nije stupio u Ahmiće. Osuđen je po zapovjednoj odgovornosti, nikada nije u HVO u Bosni. Nije imao zapovjednu ulogu. Nije imao ništa. On je bio političar. Tako je. Ništa. Prema tome, osuđen je 24 godine i izdržao onoliko koliko propisi o haškom sudovanju dozvoljavali da ga se, znači, jedna trećina mu je oproštena i sve to mirno i lijepo izdržao. Međutim, Dario Kordić ima auru nekog bosansko-hercegovačkog nacionaliste. Pa ajmo reći i ustaše i ovako nešto. I niko se nije do sada našao da kaže pa zbog čega je taj čovjek nikad nije bio u Ahmićima. Ništa mu nije dokazano da je bilo. On kao civil nije mogao, kao civil nije mogao vojnicima davati bilo koju pravno relevantnu naredbu ili sa vojničkog aspekta ili sa civilnog aspekta. Znači, on je tu žrtva. Najveća žrtva tog procesa je Dario Kordić, koji je, ja bih rekao, bio žrtvovan od ondašnjih hrvatskih vlasti, a znamo, to je nakon smrti predsjednika Tuđmana, ko je došao na vlast, ko je svjedočio u Hagu, ko je smijenio generale koji su pobjedonosno završili rat, ko je izmjestio vojsku iz kasarni i svi veći gradovi u Hrvatskoj tamo nakon 2000. godine nisu imali ni u jednom gradu nije bilo hrvatske vojske. Tako je. Sve se to zna, da sad ne politiziram previše. Naravno. Ali činjenica da je to u igri bila ideologija, kao što je sad ideologija kod Milanovića. Sasvim je u redu da on kaže da za njega Tihomir Blaškić nije ratni zločinac. Nije ni za mene. Ja sam ga branio godinu dana, naravno, bio s njim u Hagu i ja vrlo dobro znam da on nema, ni on nije bio u Ahmićima, isto. On je bio u tom jednom štabu ili gdje je on bio general, gdje je on imao neke svoje taktičke razloge zbog kojih je morao biti baš u Vitezu, a nije bio recimo negdje drugdje. Ali sa samim ratnim zločinom on imao nikakve veze. Ima najviše veze jedan britanski pukovnik koji je to prvi otkrio, pod navodnicima otkrio, lansirao, kojeg su ondašnje vlasti u Republici Hrvatskoj tamo od 2000. godine još kako prihvatili i nećemo spominjati ime, ali svi znamo ko je on bio. Prema tome, tu se stvorila jedna dobra mreža obavještajaca koji su imali svoje informacije, koje su substituirane odmah u samu optužnicu. I činjenica je da je Blaškić 9 godina u Hagu sjedio i da su mu onda tih isti 9 godina dali u presu. Tako je, da ne bi imali odgovornost prema njima. Upravo tako, ali to nema veze sa pravom. To je čista politika. Koliko imate pravo, dakle, nije to samo vaš stav, niti vjerojatno i na temelju dokumenta koje vi imate, saznanja koje imate ili formalno i neformalno. Carol Hodge, britanska povjesničarka, odnosno škotkinja, je u svojoj knjizi Velika Britanija i Balkan 91. do danas, 98. je knjiga objavljena, ja mislim prvi dio, onda kasnije nastavak. Ona govori upravo tim stvarima i govori o zločinu u Ahmićima i upozorava na nelogičnost da se u ratu u Bosni i Hercegovini upravo britanske elitne postrojbe smještaju na područje, dakle, gdje su Hrvati i muslimani u većini, gdje nema rata. Jasno. I odjednom plan je taj rat preko Ahmića. Tako da je to ona čista politička priča. To je sve jedna politička manipulacija, jedna igra koja se tragično završila kod Darija Kordića. Blaškić je srećom, ali nije to velika sreća 9 godina. Naravno. Ali ipak je završilo za njega baš dobro i slažem se da je Milanović to rekao što je rekao.
mislim, možda bi bilo korektnije da je to rekao i za ovog Darija Kordića, ali ne vjerujem da bi to ikad za Darija Kordića. Ama neće reći, naravno, jer se tu radi o političkom kriteriju, jasno, nema nikakve sumnje, jasno. Pogotovo što vi to jasno znate, sad neću vas tražiti da vi o kolegama govorite, dakle, šta god misli u političkom smislu o njima, međutim, Orsat Miljanić, dakle, Nobilo, koji je zastupao isto nakon vas, ili tako ovoga. Nobilo je naslijedio mene. Tako je, a šta se događa? Događa se nonsens, recimo 2009. ili 10. nisam siguran, Hrvatsko ministarstvo pravosuđa donosi nekakvu odluku kojom se praktično, i to je na sreću Božiju, dakle, ta iz dosjeja na neki način, ta kriminalna stigma, skida sa ovoga Tihomira Blaškića. Međutim, pouzdano znam osobno, kolega Dario Kordić, koji je se vratio, koji je nevjerojatan linč doživio ovdje u Hrvatskoj, čitavog niza takozvanih intelektualaca ovih iz vaše Žikine dinastije, dakle, dakle, cijela ta struktura je, to je drvlje i kamenje bilo, kao da čovjek nije odslužio svoju kaznu, ako je već zaslužio ili nije. To je na stranu. I njemu su čak u bankama zahtijevali da mu izbrišu račune, da nema čak ni to pravo. I onda su se neki dozvali pameti. Dakle, taj kriterij, to je ona osnovica koju vi stalno ističete zapravo u svojoj lijevoj našoj. Koliko je potrebno vremena da ljudi shvate tu poruku? Kako se osjećate stalno upozoravajući na istu tu jednu neravnotežu i kako tome možemo stati u kraj? To je činjenica. To je gorka činjenica i loša činjenica za ovu državu, da se ljudi mjere ocjenjuju i procjenjuju po nekakvom ideološkom kodu, da li je netko pametan i intelektualno sposoban ljevičar ili neko desni krkan i ognjištar ili kako god. Da. To je glavna krivnja, za to nose naši mediji. Naši mediji 99% lijevo. A gdje smo zvone pogriješili kad su u pitanju mediji? Otkud se vuče ta pogreška? Je li to nekakva generička pogreška od 90. još godine ne, do danas? Ne, nije. Mediji se formirali za vrijeme Domovinskog rata. Drugim riječima, dok su jedni borili od Maslenice pa Bljeska, Oluje, Vukovara, Istočne Slavonije, drugi su stvarali Globus Nacional, svoje novine, i mislim da su u tom periodu bili relativno i korektni. Osim Feral Tribuna, nitko nije nešto posebno pljuvački bio raspoložen i prema dragovoljcima i prema HVO-u ili HV-u. Međutim, kad je rat završen, a nije završen onako kako smo ni očekivali, završen je onako kako smo mi očekivali Bljeskom i Olujom, Traktorijadom i našom pobjedom. E, onda su lagano čekali još Šuškovu i Tuđmanovu smrt. Znali su da su bolesni jedni i drugi. Nakon toga su došli novi izbori, nova vlast. E, onda su se raspojasali. Onda imate otvoreni napad na Hrvatsku kao državu, otvoreno pljuckanje, istraživanje ratnih zločina, dok nam još danas po Slavoniji, specijalno istočnoj Slavoniji, oko Vukovara šetaju javno ljudi koji su bili silovatelji, koji su bili na onoj strani, koji su tjerali građane u minska polja i tako dalje. Sve to znamo, da ne idem u detalje. Dotle su ti mediji rasli i danas su kompletno u Hrvatskoj na sceni lijevi mediji. Hoćete li uzeti i vlasničku strukturu, recimo Večernjega, pa ćete vidjeti koja je to struktura, ili drugih dnevnih novina, a da ne govorimo i o tjednicima. Osim Hrvatskog tjednika iz Zadra, mi danas nemamo ni jedan tjednik, ni jedne novine koje bi eventualno pokušale ukazati na nešto što je fake, čisti fake, znači... I što će izići iz tog kruga, dakle, to te lijeve agende. Upravo tako. Pa imate danas i te povjesničare od Klasića, Jakovine, Markovine i Goldsteina i te ekipe, koji su faktički okupirale sve te katedre na filozofskim fakultetima. Iz godine u godinu izlaze studenti indoktrinirani sa njihovom gledanju na noviju hrvatsku povijest, sa njihovim stajalištima o ratnim zločinima, kad se govori o ratnom zločinu od 45. godine tamo do 48. 49. kad je pola milijuna ljudi izgubilo
život bez suda, bez optužnica, bez presuda, onda imate jedan upravo smiješan, a ja bih rekao i žalostan primjer da oni to smatraju kao odmazdu za ustaške zločine od 1941. do 1945. godine. Dajte, molim vas, odmazda. Odmazda za nečije zločine može biti samo suđenje pred sudom. Svakome treba dati pravo da se brani, da ima branitelja, da postavlja pitanja i tako dalje. To je sve bilo naučna fantastika od 1945. godine. 1700 jama u Hrvatskoj i sjeverozapadnoj Sloveniji, 1700 jama, od kojih je tek polovica otkrivena. Puna su ljudi koji su izgubili glavu zato ili su bili u ustaškom pokretu ili nisu išli u partizane, nisu bili u ustaškom pokretu, ali su ostali u Zagrebu. Bio u pitanju čak i Krleža. I da se Tito nije zauzeo za Krležu, Đilas koji je u to vrijeme bio nosilac i Ranković i on bi bio nastradao. Oda glava, da. Ja znam i imam u svojoj kancelariji određene predmete gdje su ljudi bili osuđeni na smrt i streljani u Zagrebu, a da nikada nisu bili članovi ustaškog pokreta. Nisu otišli u partizane, ali su živjeli. Je li Hrvatska država pogriješila? Obično kad dođe država koja je nasuprot bivšeg režima, tako je definirana suvremena Hrvatska država. Dakle, nasuprot i usprkos, dakle, na temelju ovih silnica, u ovim preambulama Ustava, rečeno je da je Hrvatska država suprotnost davše bivšem režimu u svakom pogledu, demokratskom, nacionalnom, suverenističkom i svakom drugom, po definiciji. Je li Hrvatska država pogriješila što od 90. godine, hajde, uzet ćemo olakotnu okolnost, pa do danas sve, nema ni ozbiljnije inicijative na nečeg drugog? Da se izvan ovoga što vi možda po privatnim linijama radite, odvjetnici, dakle ljudi zainteresirani za određenu satisfakciju kroz prošlost, nije jedinstvenim zakonom poništila zapravo prije svega u formalno-pravnom smislu sve te odluke. Dakle, ako ništa i neimenovan ili bilo moguće nekakve nepoznate zločince osudit kako bi se na neki način povijesno odredilo prema bivšem režimu. Je li tu pogreška napravljena? Jer obično države koje se tako uspostavljaju, dakle, nastoje poništiti štetne posljedice onoga što je ostalo kad je hrvatski narod u pitanju. O što vi kažete, to je teoretski točno. U praksi je to bilo potpuno suprotno, diametralno suprotno u praksi. Svi oni nosioci vlasti, nezakonitosti ili komunističke ideologije koja je vladala 45 godina na ovim prostorima, su jednostavno se prestrojili i sa lijeve strane autoputa prešli na desnu stranu. Za čas su ušli u sve strukture vlasti, postali su ministri, postali su čak i generali nekakvi. Hoću reći, ne govorimo samo o čuvenoj i legendarnoj UDBA-i. Činjenica je da je 90. godine nekakvi 800 ili 900... 850 članova UDBA-e, da. UDBA-e, to mi je Kekić ovdje govorio. Prešlo u HDZ. I to je to. Naravno da ja ih razumijem. Oni su spašavali svoj tur i svoju glavu. Ali kakve to veze ima sa ovim što vi kažete da je nova država, nova ideologija, da se treba direktno ograditi od onoga što je bilo, a znamo da je bilo loše, da je bila čista diktatura, na koncu to je Vijeće Europe konstatiralo da je komunizam zajedno sa fašizmom i nacizmom zločinačka ideologija. I mi smo to prihvatili, ali samo za nacizam i fašizam. Za komunizam nismo prihvatili. Za komunizmu još nisam našao ni jednog bivšeg komunista ili nekog koji možda ne komunisti, ali kolumnisti da. Ja sam komunista koji sam vrlo često pisao, pa šta je sa tom rezolucijom Vijeća Europe, neću vam sad citirati koji je broj, sve znam na pamet, ali to je postala humoreska jedna. To je više nakon Havelove deklaracije iz Praga, parodija, dakle, jedna do 19. godine čitav niz tih rezolucija je bila. Čista parodija da danas imate povjesničare koji Ogen Kraus nije povjesničar, on je... Ali to je pripovjesničar. Pripovjesničar. Sa Golštanom i sa tom ekipom oni traže da se zločini nacizma, fašizma i specijalno ustašluka u Hrvatskoj oštro gone, zaboravljajući uopće komunizam spomenuti.
Jer oni su dalje mentalni komunisti. Ali zanimljivo je, oni inzistiraju na pojmu fašizam koji je praktično uništen 1943. godine i onda tu cijelu agendu su prebacili između 60. vi to znate bolje od mene, između 60. do 90. godine u komunističkoj Jugoslaviji bilo, nije se koristio izraz antifašizam, niti je bilo antifašistički boraca, jer je i partija shvatila zapravo da je to alibi za uništenje čitavog niza ljudi, a s druge strane nisu mogli priznati da su bili toliko neuspješni. To predsjednik antifašista Hrvatske je rođen 1952. godine kad je Hrvatska priznata. E sad se Savez bivših boraca prekomandira u Savez antifašista i uključuju naravno ljude koji su tek rođeni. Naravno, to se zove maskiranje. Uspješno maskiranje, oni su sad, nemaju veze ni s partizanima, ni zločinima partizanskim, ništa. Oni su antifašisti, a njihov predsjednik je rođen 1957. godine. Habulin. Da. Znači, on je još 57. godine bio u šumama i gorama, i pjevao mladu partizanku i tako dalje i nakon toga je postao predsjednik antifašista. To je jedna farsa. Jedan fejk, politički fejk koji mi iz dana u dana čitamo, naravno u ljevičarskom tisku sa ljevičarskim novinarima. Ja razumijem što za njih znači 5. kolovoz 95. godine kad su došli i izašli kao pobjednici u tom ratu oni koje oni ne trpe ni danas. Oni su čekali nekog drugog da dođe, možda da se pojavi Kadijević ili Ađić ili netko, ali pojavi... Da se proslavi pobjeda. Upravo tako. I tisak koji je politički jednosmjeran, a to je tisak u Hrvatskoj, i to jednosmjeran na lijevoj strani, od krajnjih ljevičara do umirenih ljevičara, do prikrivenih ljevičara, ali onaj koji čita sve novine dnevno, a to sam ja zbog svoje kolumne, ja ih namirišim čak da ne moram čitat, znam. Na kiosku, jel? Apsolutno i osjetim. Prima tome, dok se ne napravi nekakav pluralizam, da bar imaju jedne dnevne novine, barem jedne, ili barem jedan tjednik, relevantan tjednik, barem po tiraži, po utjecaju na čitaoce, dok je to sve jednosmjerno, jednobojno, lijevo, crveno, partijsko, dotle javno mišljenje neće imati nikakvog utjecaja na nekakve političke smjernice koje su u Hrvatskoj. Izbori to najbolje pokazuju. Izbori pokazuju da je čovjek koji je svjedočio u Hagu protiv svoje države, koji je apsolutno nedostojan da bilo kakvu funkciju državnu. Govorimo o Mesiću, ali tako? O Mesiću, naravno. On je još 94. godine sa Manolićem izašao iz HDZ-a, osnovao stranku. I to kad je saznao da se pripremaju operacije za oslobođenje Hrvatske. I sastao se u Mimari sa srpskim aktivistima i tako dalje i tako dalje. Nakon toga ga, upravo zahvaljujući tisku, medijima, znači mediji su odlučili... Koliko je tu presuna Hrvatska radio televizija? Gledajte, kad kažem mediji, onda mislim i novinski mediji, tiskani mediji i elektronski mediji. Oni su njega isforsirali da bude dva puta izabran za predsjednika Republike Hrvatske. Da su mediji, da se jedan medij našao da je rekao, pa dobro, ajmo pitati što je taj drug, neću reći gospodin, radio u Hagu. Da li ga je Haag pozvao ili on pozvao sam sebe ili otišao tamo. On se dobrovoljno javio, po mojim saznanjima. To se može i malo isfalsificirati pa reći da je on morao doći, da je to njegova građanska dužnost i tako dalje. Ali to je potpuno nebitno. I nakon toga, taj čovjek sa takom aurom pjevanja ustaških pjesama u Australiji, nestankom Čekova u Australiji, svjedočenjem u Hagu protiv svoje države. Glatko 10 godina postaje hrvatski predsjednik. I da je naš ustavni sustav malo drugačiji. Da je on mogao kao u pravim demokracijama kao što je Kazahstan i Bjelorusija i tako dalje. On bi još danas bio predsjednik države. Zašto? Zahvaljujući tome što su mediji tako odlučili. A je li možda razlog tome, ja iskreno nešto drugačije, mediji jesu vrlo presudni i vrlo bitni, ali ja imam i nešto drugačiji možda pristup tim stvarima, pa me zanima vaš stav o tome. Naime, mediji utječu naravno na stvaranje alternative.
Oni omogućuju da pametan čovjek dođe u poziciju reći neke stvari. Ako ga nema u medijima, ako nema u Zagrebu u medijima, ako mi sad ne pričamo pred kamerama i ovo ne bude emitirano, večeras u Dubrovniku neće znati da smo mi bili zajedno i razgovarali o nekim stvarima. Znate kako, što, kako Amerikanci kažu, ja sam predugo živio tamo. Ako nisi, ako to televizija nije javila, onda se to nije ne postoji. Onda se nije dogodilo. Koliko je nedostatak tog političkog afiniteta, izlaska na izbore, odlučivanja, pritiska na zakonodavnu vlast, prije svega koja o svemu praktično odlučuje, bez obzira na vladu, predsjednika Republike i sve, onaj ko donosi zakone je suveren. Koliko je nedostatak te alternative, kvalitetnih ideja, programa, ljudi, razlog tome da Mesić i slični pobjeđuju i godinama ostaju praktično u... Pa jednim dijelom je, jednim dijelom ste vi u pravu kad to vi meni postavljate pitanje, ujedno dajete i odgovor. Ali odgovor vam je točan. Dok nema alternative, niste uopće u poziciji da birate između Petra Petrovića ili Marka Markovića i da vidite što jedan nudi, što drugi nudi, zašto se jedan zalaže, zašto se drugi zalaže i na koncu njihove biografije, što su do sada radili, gdje su bili i tako dalje. Dok toga nemate. Dok mediji odabiru svoje ljubimce i evo ga, sad su lokalni izbori, pogledajte, svake novine, svaka dnevna novina ima i svoje kandidate, što je normalno, to je Split, Zagreb, Osijek, Rijeka i tako dalje. Ali imate jednu činjenicu. Ja sam to zapazio kod kandidata za HDZ-ovog kandidata za gradonačelnika Zagreba, to je Davor Filipović. Inače, kod nas je mantra ovakva. Desničari su hrkani, neobrazovani, povezani. Ovi štarci, ono što vi često ističete. Upravo tako. A ljevičari su inteligentni, oni su obrazovani, oni su završili sve, svi su završili srednju kumrovačku školu i to su intelektualci visoki i niski i mali i debeli, ali uglavnom su intelektualci. I onda se pojavi Davor Filipović i onda ga je počeo se... On je rekao da bi on da pobjedi izgradio tvornicu cjepiva. Nastao je opći udarac, smijeh. Neki su rekli pa taj nema pojma o ničemu, kako je to mogao reći. Međutim, Srbi već ovog časa, ovog trenutka dok razgovaramo, imaju dvije tvornice koje rade i to u suradnji sa inozemnim proizvođačima cjepiva, koje će u Srbiji jedna za zapad, druga za istok raditi tvornicu cjepiva. Znači, a taj Filipović je zanimljiv meni, ja ga i ne znam, uopće nikad ga nisam ni vidio, pročitao sam nešto o njemu. Bio mi je tu u emisiji. Je. Da. Međutim, čovjek je u 26. godini doktorirao. 26. godina imaju doktorirao, dok ovi naši iz kumrovačke škole sa 40 godina još su samo znali za Tita i partiju. On je sveučilišni profesor. Znači ima sa aspekta ljevice briljantnu trebao bi biti, dakle, prihvatljivo. Biografiju ima sve te stvari koje ljevičari strašno cijene, taj intelektualni integritet. Studira on, u Americi, dakle, i to bi trebalo tako ići u prilog. I oni počeli su ga ismijavati. Ko je taj, pa on Dote Penec, pa ono, rođen u Sarajevu. To je sve grozno. Hoću reći koliko su mediji faktički neobjektivni, jednostrani i zlonamirni. I oni svoju zlonamirnost znaju vrlo često pretvoriti u izborne pobjede. Dokaz, opet, da se vratim na to, je Stipe Mesić. Ono što je on napravio, na kraju moram vam reći jednu činjenicu, neki dan sam je dobio. On se na sudu našao sa Hrvojem Hitrecom. Hrvoj Hitrec je kolumnista, onako samo usput rečeno, tri puta bolji od mene. Duhovit, prirodno. On je bolji književnik, ja sad nisam siguran. bolji kolumnista, duhovit, apsolutno pametan čovjek i sve to skupa. Ja se s njim ne mogu uopće mjeriti. Hrvoj Hitrec je za njega napisao da je idiot. Naravno da je bio osuđen i na općinskom i na županijskom sudu, ali Ustavni sud ukinuo tu presudu. I u toj ukinutoj presudi bila je uputa da se, obzirom da se on bavi politikom, da svaki političar mora biti spreman, ako ga neko nazove idiotom, da ga je nazvao zato što se on bavi politikom. Sigurno ga ne bi niko nazvao idiotom zato da negdje živi u nekakvom stanu i pjeva partizanske pjesme. Naravno. Naravno.
I sad je prvostupanjski sud, respektirajući uputu Ustavnog suda, što je inače obavezno, oslobodio Hitreca. A neki dan je Županijski sud odbio žalbu Stipe Mesića i potvrdio oslobađajuću presudu Općinskog suda. I što sada mi danas imamo? Mi imamo službeno lege artis, pravomoćnom sudskom presudom utvrđeno da je Mesić idiot. Zanimljivo je to, genijal ako... Da, to je tako. A moram prijeti, da, kad se logički slijed izvede... Pravomoćna ali... presuda da je on idiot. Naravno, ne idiot u nekakvom mentalnom ili fizičkom smislu, nego u nekakvom političkom smislu mora trpiti to da mu neko kaže da je idiot, zato jer... To je pojam iz antike već, prema tome je to tako, ništa, ništa neobično. Ali malo prije ste govoreći o tim procesima u Hrvatskoj u odnosu na Haški sud, dakle i način na koji su se optuživali dakle hrvatski vojskovođa i političari, spomenuli silnu premrežnost tih obavještajnih, paraobavještajnih, svakih drugih struktura. Civilno društvo u Hrvatskoj, zanimljivo je, antiratna takozvana kampanja koju predvode Vesna Teršelić s dokumentom, Parada, Bori, cijela ta struktura, počinju se baviti, pojavljuju se nakon priznanja Hrvatske kad je došlo do nekakvog primirja i kad je trećina Hrvatske okupirana. Dotad i nije antiratna kampanja zanimala. Dotad su se hrvatske žene, dakle i one su, ali hrvatske žene su se zalagale za to, bedem i ne znam koji sve ostali. Mm-hmm. E sad, iz te strukture mnogi će reći danas da se zapravo dakle, priča, povijest s Mesićem ponavlja kroz ovoga mladića Tomaševića u Zagrebu. Ovo na nacionalnoj, ali ovo na zagrebačkoj razini. Je li podsjeća li vas to na priču sa sukobom navijača nekada kad se počelo detronizirati, to je prapočeci, mnogi će reći, detuđmanizacije u Hrvatskoj, dakle zauzimanje Zagreba i nakon toga cijele Hrvatske. Što nam slijedi nakon ako hrvatski narod ostane, građani Zagreba ostanu slijepi i Tomašević, Vili, Matula i ostali vaši iz Žikine dinastije preuzmu tu situaciju. Da. Možemo. Šta možemo? Očekivati svašta. Ali možemo, sigurno da možemo. Kad gledate tu ekipu koja se oko gospodina Tomaševića skupila, to je stvarno jugonostalgija izbija iz svih njih. Najmanje od njega. On je tu gdje su se oni kao muhe skupili oko njega, ili pčele, ili kako god hoćete, ili ose. Oni osjećaju, on je zanimljiva osoba. Recimo, moja supruga je bila s njim u gradskoj skupštini. Nije doživjela nikada da bi on nekog osobno napao. Da. Nikada. Znači, nema to da on nekoga vrijeđa, da on nekome loše govori. On govori općenito, točno kako se u partiji učilo da se govori općenito. Drugovi i drugarice, mi moramo, ali nikad se ne spominje ništa. Tako. On je, znači, zanimljiva osoba gdje u nekim centrima moći ili podzemljima u Hrvatskoj ocjenjeno da je on taj koji bi mogao postati gradonačelnik Zagreba. Meni se čini da će on i postati gradonačelnik Zagreba. I da to nije nikakva tragedija za Zagreb. On je inteligentan, mladi čovjek, otac mu je desničar, odnosno bio pravaš i tako dalje. On je krenuo ovim putem koji je krenuo, međutim, ona prava opasnost. To su ekipa koja se upravo uz njega pojavila se iz mraka. Koju su oni sakrili sad ispred kamera, nema ih. Ko zvijezda petokraka, ono, usred... U tunelu usred mraka sjaji zvijezda petokraka i on se pojavio oko zvijezda petokraka i oni su se oko njega okupili. Gledajte, Urša Raukar, odnosno Neda Raukar, koja je iznena poslala Uršu, pa onda ovaj Vili Matula, pa Rada, pa sve to skupa. Ovaj profesor Bakić, recimo onaj. Svi su oni oko njega i on bi trebao biti novo svjetlo u tom mraku u kojem smo do sada živjeli. To, po mojim procjenama, svaki dan čitam o tome i procjenjujem, meni se čini da će oni uspjeti. Meni se čini da je HDZ premalo uložio u Davora Filipovića. Je li HDZ opterećenje ili prednost Davoru Filipoviću u Zagrebu? Opterećenje u svakom slučaju. Opterećenje. On je čim je HDZ-ovac,
on je Krkan, on je ognjištar, on je desničar, on je dotepenec, on je ovo, iako je njegova biografija perfektna. Njegova biografija je za tri klase iznad Tomaševićeve biografije. On je evropski prvak u košarci, on je kao dijete izišao, ne znam jeste li to pratili, on je 93. tata mu je bio u HVO-u. I oni su 93. kad je izbio sukob između armije Bosne i Hercegovine i HVO-a, oni su u Fići, pričao mi je to tu prije emisije, zapravo sedmero njih je u Fići izišlo bježeći glavom, bez obzira, bez igde ičega. Momak je igrao košarku, dobio američku stipendiju, bio vrhunski student, vratio se, doktorirao, kao što ste sami rekli. Evropski prvak u košarci, tako je. I sad, s druge strane, imamo mladića, isto tako, koji djeluje drago, prihvatljivo, iza koga se skrivaju te sjene. Koji je stvari no name. Eto ga. Ja ne znam s čim se Tomašević bavio, što je postigao, koji su njegove dostignuća do sada, koje su njegove osobne ambicije, koje su izražene, odnosno koje su realizirane, nisu realizirane, to je sve obavijeno jednom ideološkom maglom. Kod Filipovića imate čistu situaciju. Gdje je rođen, kad je rođen, kad je diplomirao, kad je doktorirao, kad je postao sveučilišni profesor, što je postigao u košarci, odnosno u športu i tako dalje. Ali to je potpuno, hoću reći, imamo dvije biografije gdje je, da je metnemo na jednu objektivnu vagu, gdje je Filipovićeva daleko, daleko teža i jača. Možemo li ovako, da trebate zaposliti vi, ili da treba neki stolar, ili bilo ko zaposliti, vjerojatno čak ni roditelji najbliži, ni Urša Raukar, ne bi zaposla za privatne potrebe Tomaševića, vjerojatno bi mogla. Ali vidite, to u Hrvatskoj neće biti dovoljno. Po mojoj procjeni. Možda se varam. Ako se varam, a spomenuli ste pjesme ovako u tunelu usred mraka, sjećam se te pjesme, onaj jedan nam isto tako tip koji je otkrio bozon i pojavio se u Splitu dole, kažu da je ozbiljan kandidat za gradonačelnika, ovaj Puljak. Nedavno su guvatli u nevolji, 94. godine pjevao je valjda ustaške pjesme, odnosno hrvatske pjesme kakve su bile, ja iskreno nisam to preslušao. Šta je on trebao tada pjevati, onaj, je li on stvarno sad u nevolji, je li to njemu prednost u Splitu? On je trebao pjevati Mladu partizanku, recimo, ili Po šumama i gorama, ko što Anka Taritaš Mrak pjeva, ona je sama rekla, i ne jednom, što je meni simpatično, znači, ona nikad nije ni shvatila koju je glupost rekla, da ona i njezin suprug, kad im je teško, a jedre na svojoj jedrilici, onda pjevaju Po šumama i gorama. Po šumama i gorama, to je strašna asocijacija, na moru su, pa tu same šume i gore su oko njihove jedrilice. I, međutim, to je diskrecijno pravo svakog čovjeka. Pjeva što god hoće. Pjevao je i Grbin, predsjednik. Čavoglave, da. On je također pjevao Thompsonove pjesme. Došli smo do toga da, zahvaljujući medijima, zahvaljujući toj indoktrinaciji koja vlada u Hrvatskoj, čovjek ne može biti normalan. Ovo što je taj Puljak pjevao, potpuno u redu. Bio je mlad, pjevao je, poslije shvatio. I 94. godine okupiran, Split, jasno, Hrvatska. Shvatio je da je to užasna pogreška, da mu to može jako štetiti da ne postane gradonačelnik Splita. Neće mu ništa štetiti. I da nije pjevao i pjevao je. On je jedan takav tip bezličnog političara koji se, svaki dan nam se pojavljuje dnevno takvi tipovi, da, koji se busaju u prsa sa svojim ovim ili onim jugoslavenstvom ili sa ustaštvom ili tako dalje. Zanimljivo, još jedan mladić iz Splita, dakle da mu malo popravimo status, generacijski, Matko Marušić je napisao nedavno jedan ozbiljan komentar. Ali on dobro stoji u Splitu. On dobro stoji. I on je upozorio na njegovu rigidnu tu antikatoličku. Dakle, nije to samo ateistički ili agnostički pristup stvarima. On je, dakle, popularizirajući takozvanu znanost, šta to god bilo kad je on u pitanju, u njegovoj režiji u nekoliko stotina, dakle, predavanja na zahtjev lokalnih, naravno, lijeve naše tih eksponenata, obilazio vrtiće, škole i podučavao djecu navodno na njihova pitanja kako nema Boga. Mislim, i navodno je to shvatio u 25. godini. On je to shvatio zahvaljujući znanosti. On je postao znanstvenik ili bolje rečeno naučnik. On je postao naučnik i u tom naučekovanju je shvatio da nema Boga. Ja sam to negdje pročitao, ja sam se samo nasmijao. Jedino što se mogu nasmiješiti na to,
da mu ne krenemo od Einsteina, od Newtona i tako dalje, od svjetskih znanstvenika. Maxa Plancka na kraju krajeva, koga je Matko baš citirao, naravno. Svjetskih znanstvenika koji su svi bili vjernici. I nisu smatrali da im je znanost bilo na koji način otvorila oči da znaju da nema vjere. Vjera je zaista jedna potpuno intimna stvar svakog čovjeka. K tome tu vam ne treba znanost. Ili osjećaš ili ne osjećaš. Tako je. Druga je stvar što ovakvi tipovi, da je sad ovdje nekakva katolička zemlja tvrda južnoameričkog tipa ili ovako nešto, onda bi svi tvrdili da su veliki vjernici i tako dalje. Samo to da bi je došli. Pitanje, drago mi je da ste to rekli, to je pitanje integriteta osobe. Upravo tako, upravo tako. On je demaskirao u stvari sam sebe i, i svoje i tako očajne izglede da postane gradonačelnik Splita je učinio još očajnijim i još lošijim. Što mislite o Kerumu? Kerum, poznam ga osobno, prema tome. Ajde, baš. Poznam ga osobno, mogu govoriti o njemu što god hoću, jer ga nisam zastupao, nek sam ga tužio, pa smo se tako i upoznali na raspravi. Inače, da je bio moj klijent, onda po svom klijentu po kodeksu odvjetničke komore Hrvatske ne smije govoriti ništa loše, moram govoriti samo najbolje. Čak i kad se o politici radi, znači. Bilo čemu, tu je kodeks kod nas dosta tvrd. Ako si nekog zastupao... Ispričavam se, onda ćemo morati nagovoriti ove ljevičare Pofuka i cijelu tu strukturu iz Žikine dinastije da vas nekako nagovore da i zastupate negdje. Onda su sigurni. Ima. To je naravno odvjetnička tajna, o tome se ne govori, ali imam u kancelariji ljudi koji se ideološki potpuno razlikuju od mene i potpuno smo divergentni ideološki, ali oni su došli k meni kao moji klijenti, ja ih pristojno zastupam. Naravno, i to je. A Kerum je u stvari, ja bih rekao, to su potrebni ljudi. On je pokazao da je došao s brda, kako bi rekao s moje, oni koji se spustili u jugoslavenski Split. On je došao s brda i napravio to što je napravio. Ja bih samo rekao, pokažite mi jednog partizana koji je došao s brda, a koji bi izvan partije i do svega napravio to što je napravio Kerum u Splitu, na koncu postao i saborski zastupnik i gradonačelnik Splita i to skupa. Neko vjeruje u to što prema radi, tome on ima taj nerv, taj talenat koji ovi sa brda imaju. A znamo koji su s brda, a koji su klasični, kako je rekao, napisao smo je u naš jugoslavenski Split se spustili i tako dalje. Miljenko Smojo, to je isto genijalan tip, genijalan čovjek. Još danas se je postao počasni građanin Splita nije postao počasni građanin. Dobio što je jedan priznanje za životno djelo. Za život, tako je, za životno djelo. Pa je bila Dreka i Galama dole s jedne strane, desnica to osporava, s obzirom njegove političke stave. Što općenito mislite o tome? Treba li desnica biti isključiva kad su u pitanju, dakle, ljudi koji su neupitno bili, a recimo anacionalni, blago rečeno, međutim, bili su na određen način genijalci? E sad, da su bili na određen način genijalci, ajmo odmah reći da su vrlo rijetki. Jedini primjer koji bi ja u ovom trenutku mogao sjetiti je Krleža. Da, ja slažem se. Ali Smoje ne spada u tu kategoriju. Nije ni blizu, naravno. Smoje spada sa svojim velim mistom ili sa svim tim. To je jedna lakša kategorija u književnosti, koje on bio dobar. Ali kao čovjek je potpuno kompromitiran. On je prijavljivao taksi šofere koji su nešto govorili protiv Jugoslavije, prijavljivao UDBA-i, posebno toga. Ja sam vidio presudu, vidio sam u presudi da je svjedok Miljenko Smoje potvrdio to i to da je ovaj govorio protiv druga Tita ili ovako nešto. Možda ne protiv druga Tita, protiv... Je li to pragmatičnost ili stvarna zaluđenost? Kako je vaše iskustvo kad su takvi tipovi u pitanju? Pa ja mislim kombinacija jednog i drugog. Kombinacija jednog i drugog. On je u Splitu mogao biti neutralan sa svojim talentom da opiše varoš, Split, Hajduk i sve to skupa. On bi bio uvijek popularan i svagdje bi bio dobro dočekan. A s druge strane, njegov odgoj je vjerojatno bio taj koji se formirao negdje od 45. godine i u njegovoj mladosti. I čovjek ne može sam protiv sebe. Pazite, to je činjenica. Ko što i Krleža. Ja sam nedavno pisao, iako je to moja izmišljotina, ali mi se sviđalo uvijek da je Krleža bio čovjek od glave do 45. I 45. počeo igrati sa Titom šah
i napravio dosta dobrih stvari. Pomogao je i Tuđmanu i pomogao je drugima. I vrijeme deklaracije. Upravo i tako. I stao je na stranu deklaracije protiv Novosadskog sporazuma. Ovo je zapravo čista srbizacija hrvatskog jezika i tako dalje. Ali da je činjenica da je on do 45. drugačije razmišljao i da je činjenica da je bilo puno nagovaranja i pritisaka na njega da ode u Partizane, da nije htio otići u Partizane. Tako da je o Krleži možemo razgovarati na taj način, o jednom dualizmu njegovom, da, i političkom, i ideološkom, i intelektualnom. A kod Miljenka Smoje to je vjerojatno, on je bio... Da, tu se slažem, nije to ista razina onaj usporedbe i svega ostalog. Ajde, još imamo evo 4 i nešto minute, brzo prolazi ovo vrijeme. Dajte da se osvrnemo malo na ovaj koncept zapravo političkih postupaka Milanovića. Od inauguracije do najave da bi moglo biti gužve neki dan. Da bi zabranio vojsci da bude. Tako je, u Okučanima. Je li to njegov hir, gospodine Hodak, ili se tu radi o ipak sustavnoj političkom promišljanju nekim stvarima? Pogotovo u kontekstu, evo, on je sad recimo nedavno, nakon oduševljenja takozvane desne naše ili njihove, on je imenovao svojim posebnim savjetnikom notornog, ne znam kako bi ga nazvao, Željka Jovanovića. Sad gledajte, to je vraćanje nekakvih dugova. Dok je Željko Jovanović bio ministar u njegovoj vladi, on ga je žestoko podržavao Milanovića. I kako je Milanovića popularnost padala, znalo se da će SDP izgubiti sljedeće izbore. On mu sad nešto vraća. Ali ono što je zadivljujuće, da je on rekao da postoji mogućnost da on kao vrhovni zapovjednik oružanih snaga u Hrvatskoj ne zabrani da vojska dođe na Bljesak i Oluju. Što to znači? To znači da se slavljeniku zabranjuje da dođe na proslavu. Ko je slavljenik? Hrvatska vojska, Hrvatska i policija, vojska, naravno, koja je odradila i Bljesak i Oluju. Da. Prema tome, znači slavljeniku, mi u tvoje ime slavimo, imamo tu jednu veliku proslavu, bit će veliko društvo, popit ćemo i tako dalje, bit će, ali ti ne smiješ doći. Otprilike to je to. To je čisti nonsens. I politički, i ideološki, ako baš hoćete, i intelektualni. Ali da je on pametan i da je on shvatio neke stvari brže od ostalih, to uopće nema diskusije. Nema uopće diskusije da je shvatio Pupovca, demaskirao, da je potpuno demaskirao Puhovskoga kao svjedoka u Hagu, svjedoka protiv studenata 71. godine. Puhovski svake, bilo da je to 21. ili 41. ili 71. ili 91. svjedok bi uvijek bio Puhovski. I to uvijek protiv Hrvatske. Znači, ja sam čak napisao da bi on trebao biti imenom za doživotnog haškog svjedoka. Ali zanimljivo postoji, ispričavam se. Milanović ga je spustio na zemlju. Jako je nagazio Puhovskog, Pupovca, i tu nema sumnje. Sa punim pravom. Brutalnije nego itko, pogotovo s ljevice. Upravo tako. Ali brutalnije nego niko i sa desnice. Nađite mi nekog desničnog političara. Pisali smo vi i ja, i svi smo mi pisali o tim stvarima. Mi nismo desni političari. Hoću reći ovo, jer i kad vi pišete, jer da ti ljevičari da dopire njima to što im vi pišete, da racionalnije gledaju, ne bi pisali ono što pišu dole ispod vaših komentara, i s druge strane, pa valjda bi neko rekao daj da malo razmislimo o tim stvarima. Jer većinu stvari koje napišete zapravo pomaže njihovim kandidatima. S druge strane, dakle, ovaj put je neugodno bilo i Puhovskom i Pupovcu, jer su dobili udarac otkud nisu očekivali. Da. Ali neki će reći, meni je nekolicina ljudi, evo, time ćemo i završiti, ona je rekla da je Milanović zapravo lupeški to napravio, da je nagazio ljude koji su onako potrošeni već. Pri zalasku, koji nisu nikom potrebni. Koji su njegovi stvarni motivi, politički i intelektualni, to je potpuno relevantno. Bitno je da on to napravio. Bitno je da netko ko je predsjednik države, niste to mogli očekivati ni od Mesića, ni od Josipovića, a bome niti od Kolinde niste to mogli očekivati. On je sa vrha Pantovčaka, kad je najjače, on je to mogao reći kad je prestao biti predsjednik vlade, kad je SDP izgubio izbore i tako dalje, pa se obračunat sa ne... To ne bi imalo težinu, ne, da. Sad ima težinu. Prema tome, on je neke stvari postavio na svoje mjesto, demistificirao neke ljude
I to je njegova velika, velika prednost i ja vjerujem da on sa drugim mandatom neće imati nikakvih problema. Recite mi evo za sami kraj, u koja doba je lijeva naša išlo je, koliko ja znam, drugo izdanje. Mm-hmm. Je li pripremate treće, je li drugo rasprodano, kakva je situacija s lijevom našom i kad ćemo na desnu našu? Sve je rasprodano i sve svoje knjige ja, nažalost, još moram poklanjati okolo ljudima koji traže. Nedavno jedna krasna mlada žena me na ulici zaustavila s mojom knjigom da je potpišem. Ja sam potpisao, sam rekao, kako ste došli do nje? Veli, ja sam išla, veli, tamo u Varaždin gdje je to štampano i uspjela sam dobiti. Ali, veli, prvu knjigu nisam uspjela dobiti nigdje. On sam ja poklonio tu drugu knjigu. Hoću reći, nema nigdje. To su mala izdanja. Ja se uvijek hvalim kako su moje knjige za otprilike mjesec danas rasprodane. A znate da su rasprodane? Jer svaka knjiga je izašla u 10 primjeraka. Znam da nije tako. Drago mi je, da uspijevate na jedan takav način onaj zadržati usprko svemu, zadržati jedan vedar duh. Usprko godinama, da, recimo. Ma, iskustima i svemu. Hvala vam najljepša na gostovanju. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledatelji, bila je ovo Budnica sa Zvonimirom Hodakom. Čitajte Lijevu našu. Ne bojte se lijeve naše, tako ćete doći do desne naše, odnosno ili desne njihove. Vidjet ćemo. Ugodna večer i hvala vam na pozornosti.